Ekipa, evo nas još jednom klipu. U ovom klipu ću vam pokazati kako sam pokušao razveseliti ljude povodom ovih uskršnjih blagdana. Nažalost, nisam u tome uspio, umjesto da ih razveselim, ja sam ih razljutio. Tako da, znači, ljudi su psovali, htjeli su me tuć, sam što nisu izašli iz auta, već sam mislila da će mi zvati policiju. Sve možete vidjeti u videu koji slijedi. Stoga, ako se niste pretplatili, pretplatite se, like, komentar, ako što za njom pitajte i uživajte. I naravno, sretan Uskrs. Pozdrav ekipa, ako vam se svidio ovaj klip, te želite gledati još ovakvih klipova, pretplatite se na moj YouTube kanal, te me gledajte na društvenim mrežama. Vidimo se u sljedećem klipu, hvala vam lijepa. Živjeli! Mangot.